Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite vijesti mreže TV Zagreb. Stožer civilne zaštite Sisačko-moslavačke županije zadovoljan je trenutnim stanjem vezanim uz pojavu koronavirusa na području županije. Polako popuštaju i epidemiološke mjere, pa je u Sisačkoj bolnici počela reaktivacija svih dijagnostičkih i kontrolnih ambulantnih pregleda. Nakon što gotovo puna dva tjedna na području Sisačko-moslavačke županije nije bilo novih slučajeva zaraze koronavirusom, nalaz povratnika iz Njemačke pokazao se pozitivnim. Pod zdravstvenim je nadzorom u samoizolaciji kao i njegova obitelj. Možemo kazati da je epidemiološka situacija stabilna, da pratimo epidemiološke pokazatelje popuštanja mjera. Jasno, postupat ćemo u skladu sa epidemiološkim podacima koje ćemo dobivati u idućem periodu. Ono što je bolnica počela, to je reaktivacija svih dijagnostičkih i kontrolnih ambulantnih pregleda. Tu u svakom slučaju molimo da nam pomognu i sami naši pacijenti da dolaze u bolnicu samo ukoliko su naručeni i dalje naravno zbrinjavamo sve hitne i sve onkološke bolesnike, a kod određenih dijagnostičkih pretraga kao što je kolonoskopija, gastroskopija, ergometrija u svakom slučaju prije pregleda treba će napraviti bris na koronavirus. Načelnik stožera civilne zaštite Sisačko-moslavačke županije zahvalio je svima koji se pridržavaju propisanih mjera i uputa. Sve one koji misle otvoriti svoje frizerske salone, napominjem da se pridržavaju i jasno i točno prouče sve one mjere koje su od nacionalnog stožera naložene, a sve u cilju očuvanja zdravlja kako sebe, tako i osoba, odnosno korisnika njihovih usluga. U policiji pak ističu kako su do sada izvršili 474 kontrole osoba u samoizolaciji. Od početka, od kada vršimo nadzor mjere samoizolacije, do danas ukupno evidentirano 63 kršenja mjere, a koju mjeru su kršile 53 osobe. 53 osobe, od kojih jedna osoba 3 puta i 8 osoba 2 puta. Iz stožera poručuju kako uspjeh borbe protiv ove bolesti ovisi o svijesti i disciplini svih stanovnika, te je potrebno poštivati sve propisane mjere zaštite. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u Sisačkom parku dr. Franje Tuđmana, podnos spomenika podignutog u čast antifašističkim borcima, obilježen je dan oslobođenja Siska 5. svibnja 1945. Ujedno je obilježena i 75. obljetnica pobjede nad fašizmom. Ove godine je skromnije nego inače, obilježavajući dan oslobođenja Siska od fašizma, izaslanstva predvođena izaslanstvom grada Siska na čelu s gradonačelnicom položila su vijence i zapalila svijeće kod spomenika podignutog u čast antifašističkim borcima u središtu Siska. Naime, prije 75 godina, 5. svibnja, u Sisak su ušle jedinice 45. Srpske udarne divizije. Evo, skromno, ali prije svega sa ponosom, Sišćanke i Sišćani danas obilježavaju Dan pobjede nad fašizmom. 5. svibanj, dakle, ove godine i lijepa okrugla obljetnica 75 godina od kad su Sišćani potjerali iz grada Siska i fašiste i njihove kvislinške pomoćnike. Sisak ima povijest sa antifašizmom, ima povijest sa prvim partizanskim odredom na šta smo izričito ponosni i što obilježavamo i 22. lipnja. Sa ponosom obilježavamo i ovaj dan, s obzirom da su brojni Sišćani i sudjelovali i njihovi roditelji, dakle, u cijeloj narodno-oslobodilačkoj borbi i akcijama koje su od 1941. dovele do konačne pobjede 1945. godine. Iza toga su svi zajedno izgradili Sisak kakav danas poznajemo kroz brojne i radne akcije, ali i brojnu gradnju. Te 1945. kada je oslobođen od fašizma, Sisak je imao tek 8000 stanovnika, a veći dio grada bio je razrušen. Tekovine antifašizma ne zaboravlja ni današnji Sisak, ističe gradonačelnica, koja je vijence položila i na grobu vlade Janića Cape, tek od spomenika u parku Dijane Budisavljević. Mislim da je i premijera filma o Dijani Budisavljević tome posvjedočila, s obzirom da su živi sudionici toga razdoblja, dakle i osobe koje su ili poznavale ili sami bili sudionici tih događaja, bili na premijeri. Sjećanja su još uvijek svježa, mogu reći da su i rane još uvijek svježe i zato je izuzetno važno da se svi
uključimo u obilježavanje, da se svi prisjećamo toga sa ponosom. Dakle, nešto što Hrvati možda nekada i stidljivo obilježavaju i prisjećaju se je u europskim razmjerima, u europskim zemljama nešto što se obilježava sa puno većom pompom, puno većim slavljem. Kažem, zbog same situacije u kojoj se sada nalazimo vezano za pandemiju koronavirusa, obilježavamo skromno, ali važno je da obilježavamo, važno je da se sjećamo i nadamo se da će do 22. lipnja popustiti mjere na način da možemo dostojno obilježiti i Međunarodni dan antifašizma i sa ponosom i sa velikom zahvalnošću i radošću se prisjetiti svih boraca prvog sisačkog partizanskog odreda. Za oslobođenje Siska vodile su se snažne borbe jer područje grada imalo je ne samo industrijski potencijal, već ga je obilježio i geografski položaj. Sisak se naime nalazio na važnim prometnicama te su u gradu bile smještene jake neprijateljske snage. Oslobođenje grada završeno je kasno u noći 5. svibnja 1945. Na Zagrebačkom trgu Kralja Tomislava otvoreni su 21. dani zagrebačkih jagoda. Događaju je prisustvovao i gradonačelnik Zagreba Milan Bandić, koji je otvorio ovu manifestaciju. Prilikom otvaranja 21. dana zagrebačkih jagoda, zagrebački gradonačelnik Milan Bandić iskoristio je priliku kako bi se zahvalio stožerima civilne zaštite, te također dao i nekoliko savjeta kupcima ovog zdravog i ukusnog voća. Sve ono što je preko 15 kuna ovaj tjedan prvi, nemojte kupovati, to su nam kupci, a sve što je 15 kuna i niže, kupujte. Za 10 dana ćete kupovati po 12, a na kraju će biti 10. Prije tome sada umjesto kilo kupite pola kile, a za 10 dana kupite kilo. To je moja sugestija. Unatoč zaštitnim mjerama, zagrebački jagodari ove će godine svoje proizvode moći nuditi na mnogim lokacijama u gradu Zagrebu. 101 lokacija, 70 OPG-ova na 111 štandova u gradu će prehraniti svoju obitelj. Hvala civilnom stožeru Republike Hrvatske što je izišao u susret i stožeru grada Zagreba, da smo danas sve organizirali. A malo je poznato da grad Zagreb sa Zagrebačkom županijom preko 1200 tona jagoda proizvede i plasira na zagrebačko tržište. Da ovoga nema, mnoge bi obitelje ostale bez svog minimalnog dohotka. Ovdje nema ekstra profita, odnosno profita, ekstra profita nikako, ali će ljudi lakše prebroditi ovu krizu. Predsjednik udruge uzgajatelja jagoda Marijan Herceg osvrnuo se na probleme sa kojima su se jagodari morali suočavati ove godine, epidemijom koronavirusa i potresom, te istaknuo kako se cijene i ove godine unatoč tome neće mijenjati. Imalo je puno argumenata da se cijena mijenja, naš doprinos jagodara je da cijenu nismo mijenjali, da ćemo na taj način dati svoj doprinos. Velim, prije svega zahvale onima koji su omogućili da se ovo prodaje, a isto tako našim sugrađanima, našim vjernim kupcima koji su i sami imali stresove, a na kraju koja i smanjene prihode zbog svih ovih okolnosti koje su bile. Unatoč teškoćama koje su zadesile metropolu, Zagrepčani će i ove godine moći uživati u svojim jagodicama bobicama, jagodicama purgericama, ovom ukusnom i zdravom voću. Počeli su pripremni radovi za obnovu bjelovarskog spomen područja Barutana. Vrijednost radova je oko 2 milijuna i 600 kuna, a obuhvatit će među ostalim uređenje staza i postavljanje novog spomenika. Sve je spremno za početak obnove i uređenja bjelovarskog spomen područja Barutana. Želja je tim projektom očuvati spomen na branitelje koji su na tom mjestu poginuli 1991. godine u obrani grada, kao i napraviti mjesto na kojem će se bjelovarčani, ali i gosti, doći odmoriti, rekreirati i družiti sa svojim obiteljima i prijateljima, a pritom nešto i naučiti o bjelovarskoj i hrvatskoj povijesti. Ovo je jedno mjesto pijeteta, ali mi ga želimo učiniti još većim, još dostojanstvenijim i ono što je nama, kažem, bitno, da spojimo ovu prirodu, da spojimo ono što se ovdje dogodilo, da spojimo, rekao bih, ovo spomen područje i da omogućimo da doista djeca ovdje dolaze, da ovdje kroz različite interakcije sa svim onim što će se ovdje napraviti dobiju stvarni dojam svega onoga što se dogodilo i da doista učinimo ono što se uvijek govorimo, dakle da se nikad ne zaboravi. Ambijent je poseban, jedinstven u Hrvatskoj i nadamo se da će i nakon uređenja također imati veliku estetsku, ugođajnu i ambijentalnu vrijednost.
Zamišljeno je tako da se dio spomen područja ostavi u tom nekakvom prirodnom okruženju, to se odnosi na dio u šumi, dok će se ovaj dio između doma i kapelice urediti infrastrukturno i uredit će se parter, te će prostor dobiti novi spomenik. Sam spomenik zamišljen je kao crna kutija, dodala je Salopek. Pokušalo se reinterpretirati taj nemili događaj eksplozija. Ona je zamišljena kao, ona je ostvarena kroz kaleidoskop koji se sastoji od šesterostrane konusne prizme koja reflektira sliku krajolika. Kad se projekt završi u okviru ovog informativnog centra Barutana koje vodi Društvo za očuvanje hrvatske vojne tradicije, znači udruga ima suglasnost za ministarstvo i agencije, znači za održavanje izvan učioničke nastave za djecu osnovne i srednje škole, tako da će kad projekt bude gotov zapravo djeca imati i na licu mjesta i više toga za vidjet, naučit i ostati nešto, znači, na temu Domovinskog rata i naših branitelja za buduće generacije. Treba reći i kako vrijednost projekta doseže 2,6 milijuna kuna, a trebao bi biti završen najkasnije do proslave dana grada Bjelovara. Dječji vrtić Kutina započeo je danas s prikupljanjem prijava za upis djece u pedagošku godinu 2020-2021. Prijave se zaprimaju do 15. svibnja, a provode se za djecu koja navršavaju godinu dana s 30. studenim 2020. do godine prije polaska u školu. Djeca koja s 30. studenom 2020. nisu navršila godinu dana, roditelji upisuju izvan redovitog roka upisa i to svaki prvi ponedjeljak i utorak u rujnu, listopadu, studenom i veljači. Upisi u dječji vrtić Kutina ove su godine specifični, a provode se sukladno preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Ministarstva znanosti i obrazovanja. Ove godine zahtjeve za upis u dječji vrtić Kutina zaprimat će se mailom na mail adresu vrtickutinaupisi@gmail.com ili putem pošte gdje će roditelji, znači, slati svoje zahtjeve na adresu dječji vrtić Kutina, Augusta Cesarca 4A, 44320 u Kutini. Ove se godine primaju tri zahtjeva za upis djece u vrtić. Jedan je zahtjev za upis djece u vrtiće u Kutini, drugi zahtjev je za upis djece u Međuriću, Banovoj i Repušnici i treći zahtjev nam je za upis djece u predškolu. I sva tri se nalaze na našim mrežnim stranicama, a za roditelji koji nemaju uvjete da preuzmu zahtjeve na mrežnim stranicama, zahtjevi će se nalaziti ispred objekta Neven, dežurnog objekta koji nam je sad u ulici Augusta Cesarca 4A. Uz upisnicu roditelji trebaju priložiti i određenu dokumentaciju koja se sastoji od rodnog lista djeteta, od preslike imunizacije djeteta i preslika osobnih iskaznica roditelja i svu ostalu dokumentaciju s kojom dobivaju dodatne bodove i na taj način imaju prednost pri upisu. Djeca se upisuju u sve programe, a ove godine ih je u ponudi 8. U dječjem vrtiću Kutina u Kutini upisujemo 10-satni program od 6 ujutro do 16 sati popodne, zatim 5-satne programe i 6-satne programe poznati kao igre s ručkom ili naše igre, a u Repušnici imamo program od 10 sati do 13 sati, to je program samo igre. Banova Jaruga i Međurić imaju svoje specifične programe koje traju od 8 sati do 13 sati i to su programi igre sa ručkom. Daljnje informacije o smještenoj djeci i listi čekanja bit će objavljene na mrežnim stranicama vrtića nakon 15. lipnja i ovisit će o situaciji vezanoj uz pandemiju COVID-19. Grad Slunj je i u ovo vrijeme restrikcija koje uzrokuju mjere zaštite od epidemije koronavirusa provodi niz projekata značajnih za razvoj turizma. Istodobno, niz je kulturno-povijesnih zanimljivosti koji čekaju projekte i planove uređenja i obnovu. Jedna od takvih zanimljivosti je i stara hidrocentrala na rijeci Slunjčici. Iako je epidemija koronavirusa omela turističke planove grada Slunja, ne odustaje se od novih koji će u većoj mjeri istaknuti kulturno-povijesne znamenitosti toga kraja. Tako je manje poznato da je grad Slunj imao struju još 1928. godine, koju je dobivao iz elektrocentrale na rijeci Slunjčici. Ova elektrana stradala je tijekom Drugog svjetskog rata i od tada više nikada nije proradila.
dogovorena, pa tako i 70. godina prošlog stoljeća bilo je to i mjesto dječje igre, sjećaju se stariji koji žive u susjedstvu centrale. Već tad 67. 8. u mom sjećanju nije više se ništa proizvodilo tad. Mislim, struja se nije proizvodila, ali je kolo radilo i dalje. Posle toga je i to prestalo, mislim, ne znam, malo se sve pokvarilo. I onda, kažem, tako ostalo zapuštena ta prostorija s tim kolom koje je još neko vrijeme bilo u funkciji, posle više ni ono se nije vrtilo, ne znam iz kojeg razloga. Mi smo se i dalje nastavili normalno tu kupac svako ljeto i igrat se. Vlasništvo se mijenjalo više puta da bi konačno ipak pripala gradu Slunju. Nakon rata je to se rašuralo i kasnije više nije bilo u funkciji, a pošto je dugo stajalo onako kako je, to je sve se raskopalo i sada je ostalo ono što je ostalo. Mi bi sada trebali vidjeti taj dio što napraviti sa tim prostorom. Mi smo otkupili od Republike Hrvatske i samu hidrocentralu, a isto tako i kupili smo dvije čestice koje pokriva je ta hidrocentrala, tako da smo sada, to je vlasništvo grada. Ideje o revitalizaciji tog prostora u kanjonu rijeke Slunčice postoje. Morat ćemo vidjeti kad dođe neko od stručnjaka projektanata da vidimo što bi. Mi smo mislili da bi to nešto bilo u turističkom dijelu isto tako atraktivno, da ako ne bi bilo u svrhe proizvodnje električne energije, ali onda bar da bude nešto u tom dijelu turističko i tog dijela. Pa evo, možda nešto bude se u tom dijelu događalo. Sada zgradu elektrane i pripadajući teren oko nje koriste slunjski ribiči, a stavljanje u funkciju cjelokupnog prostora trebala je omogućiti i prekogranična suradnja. Očekivali smo neki projekat da bi isto tako preko Europske unije, čak i međugranične suradnje Bosne i Hercegovine, nas i Slovenije, ali nešto to nije prošlo, nešto je to zastalo. Ali moram priznati, nismo ni mi tu bili spremni, nismo imali projekat. Sve što želite napraviti, morate imati najprije projekat, pa onda čekati nešto. Bilo je nekih natječaja, ali mi smo bili tu tanki, nismo imali. A ne samo mi, nije bio niko u Karlovačkoj županiji spreman sa nekim projektom, pa da možemo tu nešto napraviti. Kažem, gore u Bihaću oni imaju nešto već, rade na tom dijelu i odmakli su malo više u tom dijelu nego mi. Slunjska stara elektrana čeka projekte i obnovu. Takvi planovi će najvjerojatnije zbog epidemije koronavirusa ipak pričekati bolja vremena. Slijede kratke blic vijesti. Većina bjelovarskih umjetnika koji žive isključivo od samostalnog rada, a ostali su bez ikakvih prihoda, okupili su se u inicijativu After Corona Fest. Naime, njihova je želja pomoći građanima kojima nedostaju javni zabavni sadržaj i to putem održavanja 16 događanja tijekom ljeta. Održavale bi se tako razne radionice, predstave i koncerti, a ukupni trošak predviđenih sadržaja grad Bjelovar koštao bi 70.000 kuna. Do kraja tjedna traju upisi u Čazmanski dječji vrtić Pčelica za pedagošku godinu 2020-2021. Podsjećaju iz grada Čazme. Roditelji djecu mogu upisati za programe predškole 10-satni, primarni 5-satni i program za čazmanske mališane zajedno, a sve što je potrebno napraviti kako bi se dijete upisalo u dječji vrtić Pčelica je popunjenu prijavnicu dostaviti vrtiću osobno u sandučić na ulazu ili ju poslati putem maila ili poštom. Petrokemija d.d. objavila rezultate poslovanja za prvi kvartal 2020. godine. U tom periodu tvrtka je ostvarila neto dobit od 150 milijuna kuna u odnosu na 22 milijuna kuna neto dobiti u istom razdoblju prethodne godine. Uspoređujući rezultate bez jednokratnih stavki, neto dobit za prvo tromjesečje iznosi 131 milijun kuna u usporedbi s 56 milijuna kuna u prvom tromjesečju 2019. godine. Pandemija COVID-19 u prvom kvartalu ove godine nije imala negativan utjecaj na potražnju za mineralnim gnojivima, što je uz sposobnost kompanije da održava kontinuiranu proizvodnju rezultiralo visokom količinom proizvodnje i prodaje. Na poslovanje Petrokemije d.d. u prvom tromjesečju pozitivno su utjecali implementirane mjere efikasnosti, kao i niže cijene prirodnog plina i naknada za emisije CO2.
Petrokemija d.d. pažljivo promatra razvoj situacije vezane uz COVID-19 i provodi sve preporuke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo za očuvanje zdravlja i sigurnosti svojih radnika, te kontinuirano radi na procjeni učinaka pandemije na poslovanje društva. Postojeće stanje i struktura imovine obveze Petrokemije, kao i sadašnja razina organiziranja i prilagodbe procesa odvijanja poslovnih aktivnosti u kriznim uvjetima, pokazuje sposobnost društva za suočavanje s brojnim izazovima koje donosi sljedeće razdoblje. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.